se pitamo da li je ovo različito od nule. Kao što i ovdje se možemo pitati da li je ovo različito od nule. Da li je ova vrijednost različita od nule? Je, to je istina da je vrijednost različita od nule. Najvjerojatnije je minus 1. Pa onda, pošto je ta vrijednost različita od nule, uvjet je istinit i na konzoli se ispisuje istina. Kako bi morali napisati ovaj uvjet da to stvarno ima smisla prema ovom isti ili različiti? Što bi napisali? Da. Jednako nula. To bi jedino imalo smisla. Zašto jednako nula? Pa zato jer, pa pogledajte ovaj tu primjer, kaže, usporedi ova dva, ako mi ta funkcija compare vrati nula, što mi to govori? Da su isti i ću ispisati na konzolu da su isti. Znači, u ovakvom primjeru jasno na konzolu bi dobilo ispis različiti. Zašto? Jer ovaj compare za ana, odnosno ante kao dva parametre koje šaljemo prema toj funkciji za usporedbu, će nam jasno dati minus 1, što je jasno nije jednako nula i dobivamo različiti. Ok, jedan samo primjer na brzinu. Ako ovdje napišemo ana s velikim slovima, što ćemo sad dobiti? Isti ili različiti? Što? Tako je, mi ćemo definirati kakav želimo. Ono što moramo znati je sljedeće. Compare sam po sebi je ponovo case sensitive. Znači, on je case sensitive, pa ćemo dobiti različiti ponovo. Je stvarno su različiti, ali ono što možemo napraviti sa compare, a sa equals ne možemo napraviti, je možemo ovako još napisati. I zarez p zarez true kao treći parametar, čime definiramo da želim usporedbu jasno ovog prvog i drugog napraviti usporedbu, a ovaj tu znači case insensitive. Ako kažemo treći parametar da je true, uključimo compare u modu da je slovčano neosjetljiv, pa onda možemo dobiti case insensitive usporedbu, pa ćemo u ovom primjeru dobiti isti na ispisu na konzolu. Zašto? Uspoređujemo ana s malim slovima, odnosno a s malim slovima i ana s velikim. Ta dva niza znakova uspoređujemo, uključujemo case insensitive i očekujemo da će nam vratiti nula. Ako je jednako nula, ispisujemo isti. A stvarno su isti ako je uključeno case insensitive. Što ćemo dobiti ako tu slučajno napišemo false? Dobit ćemo različiti jer će to onda biti case sensitive. Znači, to je taj mogućnost da uspoređujemo i da odlučimo da li želimo ili ne želimo case sensitive, odnosno case insensitive usporedbu. Evo jedan isto jedan primjer gdje možemo i upravo to vidjeti, znači usporedbu sa case insensitive oznakom unutar samih stringova, kako bi mogli naglasiti, znači, tu neosjetljivost u trenucima kad nam je to interesantno. Jasno, znači, ako želimo nekako u toj komunikaciji sa korisnikom preko konzole ili već na neki način biti neosjetljiv, naš program neosjetljiv na velika mala slova koja on upisuje, jasno, mogli bi koristiti upravo compare sa ovom oznakom true kao trećim parametarom prilikom usporedbe kako bi uključili tu neosjetljivost. Ok, dalje neke od funkcija koje možemo koristiti je, na primjer, index of. Index of nam za neki odgovarajući string pokušava
unutar tog stringa pronaći neki željeni znak, znak koji se pojavljuje unutar tog stringa. Pa, na primjer, isto stvari možemo takav primjer primijeniti last index of. Što mislite što radi last index of? Što mislite što radi? Isto kao index of, ali... Slušam. Vraća poziciju, odnosno vrijednost, koja nam nekako definira poziciju, ali posljednjeg znaka unutar tog niza znakova. Ok, ajmo to pokušati na primjeru pokazati. To će nam definirati jednu jako važnu stvar. Pa ajmo ovako izdefinirati jednu varijablu, recimo x. Ovdje ćemo napisati a, b, c, d, x, e, f, g. Ajmo još jedan x staviti. X, h, i, j, k. Evo, kobasicu slova. Možemo napraviti sljedeću stvar. Dim, recimo i, s, integer. I možemo se pitati gdje je to unutar nekog našeg stringa se nalazi neki naš nama interesantan znak. Znači, jedan neki znak koji želimo pronaći unutar našeg stringa, pa kažemo x.index of i definiramo znak koji nam je interesantan unutar tog niza. Očekujemo da ova funkcija, jer to je funkcija, ona će nam vratiti neki rezultat koji ćemo si mi spremiti u neku odgovarajuću varijablu. Očekujemo da ta funkcija pronađe znak, i to prvi znak koji smo specificirali, ovdje je x, da ga pronađe u ovom nizu znakova i da nam kaže njegovu poziciju. Tu poziciju ćemo spremiti unutar varijable i, pa onda možemo napraviti, recimo, system console write line i. Što ćemo dobiti kad ovo pokrenemo? Ako znamo što radi index of. Što ćemo dobiti? 4. Dobit ćemo vrijednost 4. Ok, to nam definira odmah jednu važnu stvar, a to je, pogledajte ove nizove znakova, string niz znakova, prvi znak je na poziciji 0, ovaj je na poziciji 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ono što moramo obratiti pažnju, isto vrijedi i za nizove ili za matrice, ono o čemu smo pričali, znači kad definiramo neki niz integera ili nešto slično, prvi element u tom nizu je pod rednim brojem 0. Odnosno, prvi onaj pretinac je pod rednim brojem 0. To isto vrijedi i ovdje kod znakova i to moramo zapamtiti ako želimo uopće baratati sa znakovima. Prvi znak je pod rednim brojem 0, pa 1, 2 i tako redom dalje. Ono što ćemo dobiti na konzoli je 4. Zašto 4? Jer će index of pokušati naći znakić x, odnosno slovo x, u ovom nizu slova, pa tako će naći da se na četvrtoj poziciji nalazi prvo slovo x. Ako bi ovdje imali last index of, što bi sad dobili? Dobili bi jasno ispisano 8, jer onda bi ovdje tražili nekako od ozada, recimo to tako, koji je to zadnji x koji možemo pronaći. Što mislite što ćemo dobiti, odnosno što je definirano što ćemo dobiti ako tražimo, na primjer, slovo što ćemo dobiti? Što kaže? Minus 1 ćemo dobiti kao rezultat te funkcije, čime će nam se dati do znanja da takvo slovo ne postoji unutar niza znakova. Znači,
jasno, ovdje nema slova z, pa onda nije ga našlo, pa time ćemo dobiti minus 1. Što ćemo dobiti ako tražimo?